Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Kulturno-umjetničko društvo Rečica u srpnju je sudjelovalo na 50. međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu, a zanimljiv osvrt i posebno zanimljivu priču donose nam gošće u studiju Trend Radija, Ana Klarić, lijepi pozdrav. Hvala lijepa. I Sanja Bermarija, tajnica društva, dobrodošle. Dobar dan. Zadnji put sam pitao Bermarija ili Bermarija? A pa bilo je nešto tako. Okay. Jedno i drugo prođe. Sve prolazi. Dogovoreno. Sanja, uz samu najavu, kako vam je bilo u Zagrebu? Što se sve događalo ta dva dana smotre? Pa evo, bilo je jako lijepo. Bili smo dva dana, znači subotu i nedjelju, 23. i 24. srpnja. Proveli smo se odlično, puno društava, puno zanimljivih sudionika, lijepi nastupi, baš jedna prava folklorna atmosfera, onako međunarodna, internacionalna. Trajalo je subotu i nedjelju, vratili ste se u srijedu. Pa dobro, nismo. Bilo je ipak nedjelju na večer, a smotra je trajala od srijede, u stvari. Ali još nešto mi je mirisalo. Da, od srijede je trajala, iako smo mi se evo pridružili za vikend, ali svi ostali sudionici su bili od srijede tamo već. A koliko je bilo ukupno sudionika? Da li ukupno 50 društava. 50 društava, 50 za 50 društava, znači iz cijelog svijeta, Hrvatske, i mislim da je to negdje oko 1500 sudionika, onako pobrojano. Otprilike, da. Takav događaj u stvari vrijedi i turistički, ne samo za Zagreb, za Hrvatsku, ja vjerujem da se puno toga lijepog izdešavalo. Ste vidjeli Bandića? Pa neki naši članovi jesu. Išli su na primanje, evo, odnijeli smo mu poklon, podružili se s njim, fotografirali. To se mora. Dobro. Kulturno-umjetničko društvo Rečica je zadovoljno predstavljenim. Jesmo, zadovoljni smo. Što ste izvali? Izvali smo naravno naše pjesme i plesove, to oni od nas očekuju. Selektor kada dođe, pogleda nas da vidi jel to, jel to može. Uvijek biraju naše pjesme i plesove, ono što nas najbolje predstavlja. Eto, tako da smo i ovaj puta pjesme i plesove Rečice. Dobro. Od smotre do smotre, od godine do godine, mijenjaju se izvođači, voditelji društava, naravno i publika, ali Ana Klarić je konstanta. Sanja, napravimo mali uvod o vašoj članici. Pa evo, ja ću je ovako predstaviti, to je naša teta Ana, tako je mi svi u društvu od Milja zovemo. Ona je naša u društvu, evo, otkad je ona bila mala, pa sve do današnjih dana. U Rečici se rodila, u Rečici pleše, pjeva, radi mnogo, mnogo zanimljivih stvari kroz svoj život. O tome će vam ona najviše pričati. Bila je s nama ove godine na smotri, bila je s nama pred 10 godina na 40. jubilarnoj smotri i bila je pred 50 godina na međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu, pa će vam ona najviše o tome znati reći. Ana, prvo, koja je riječ o vašem dojmu sa zadnje zagrebačke smotre, a onda je usporedimo sa onom prvom. Sve me zanima, sličnosti, razlike. Pa, bilo je lijepo na ovoj sada smotri, recimo što mi se najviše dojmilo, kad smo došli iz Lisinskoga, iz nastupa, onda su sva društva se dole skupila u polje, odnosno na prostor između, jer smo bili u Cvjetnom naselju, i to se je sviralo, pjevalo, recimo na jednu stranu su baš nasuprot moje sobe su iz Dalmacije, oni su isto, ali cijelo vrijeme se je pjevalo, to je bilo nešto prekrasnoga. A to me je podsjetilo isto tako na prvu smotru. Isto su društva, kad program je završio, isto smo spavali i onda su svi dole, to je bilo možda 10, ne znam koliko sviraca, i to se sve skupilo u jedno, to se plesalo, baš je ono bilo veselje narodno, nešto lijepo što se uvijek sjećam na to. Možda to ono stvari što veže sve nas glazbenike, prije svega pjesma, i to iskrena, ta sličnost je u stvari najveća. U čemu bi možda bila razlika? Da li je sve previše naraslo? Pa nije. Mislim, kako bi rekla, pjesma je uvijek
osobito kod nas u Rečici od uvijek se pjevalo i sviralo i to je tradicija i to se prenosi iz jednog pokoljenja na drugo i recimo ima par obitelji koje su nosioci tih te tradicije i koje ima, dobro, postoji nekad i odricanja, čovjek mora, mislim, i na probe i možda nekad ispečen, ali ništa ti nije teško kad je u pitanju društvo i kad to voliš. Prije svega. A ono što sam htio pitati za kraj prvog dijela emisije, vrijeme će nam jako brzo prolaziti, Lisinski. Spomenuli smo Lisinski. Odmah me onako fino udarilo u uho. Mnogi sanjaju nastupiti u Lisinskom. Recimo, one prve godine kada ste uopće započinjali, znači ta prva smotra, jedno takvo mjesto, da li ste tada imali recimo neku percepciju kako bi to trebalo izgledati u budućim godinama, kako vam se čini upravo u Lisinskom folklor, kulturno-umjetnička društva? Te prve godine, 66. Ja ne znam, onda nismo bili u Lisinskom, nego smo nastupali prvo i osnovno bila je povorka koja je išla od studentskog doma ne znam kako se zove taj dom, uglavnom to je Frankopanskom išlo gore do Ilice i onda na Trgu Bana Jelačića je bil glavni kao nastup i onda su se sva društva po štancala jedno do druga i toga se sjećam, a na večer smo išli, imali smo nastup u Velikoj Gorici. U Velikoj Gorici. Da, a drugi dan smo imali u Varšavskoj je bila tada otvorena pozornica i tamo smo imali nastup, ko što je sada recimo bilo na Gradecu ili tako da toliko. To se sjećam. Da, kudovi i različita mjesta održavanja smotri, to će nas naravno još zanimati tijekom emisije. Kratka glazbena pauza, nastavljamo brzo. Trend Radio. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Ada, nekako ćemo pokušati logički u drugi dio emisije. Mnogi vole spomenuti da je nekad sve bilo ljepše, sporije, što se tiče možda organizacije, smotri, ne znam, vaš komentar. Ja stvarno nemam nikakvih primjedaba za ovu godinu, baš je bilo lijepo, organizirano, smještaj taj prekrasno u Cvjetnom naselju, stvarno na visini i mislim hrana, sve to u redu, ali velim, najviše mi se dojmilo to druženje ljudi, druženje tih društava, recimo šta ja znam, uz nas dole su Bugari bili od Sofije i hrvatski znali su ma velim, to nije bilo društva koje se nije isprepletalo jedni s drugima i to je jedno zajedništvo lijepo. Sanja, da, možemo možda to usporediti, to jest spojiti. Kad kažemo nekada možda sporije se sve odigravalo i tako dalje, ali činjenica je da upravo vi mladi ljudi potencirate jednu zanimljivu priču i oko kudova i uopće događanja koja su srodne tome. Može se to u stvari na neki način stvarno pohvaliti. Pa ja isto mislim da može, evo, naše društvo mislim da je baš primjer, mi imamo jako puno mladih, a i u Karlovcu općenito. To sam i htio okolici istaknuti, nisam znao kako ću reći. Zaista ima mladih i to se iz dana u dan sve više vidi, radi se puno sa djecom, znači oni kada krenu od svoje neke vrtičke dobi, osnovno školske, i jednostavno, koliko god je možda danas sve nešto i brže i drugačije se živi, ali taj folklor ipak nas ostavlja onako
prizemljene u toj našoj bazi, mm-hmm. da, i mislim da i mi mladi to dobro prikazujemo, da dajemo tu neku možda malo dinamičnost i na našim nastupima i općenito kada putujemo, kada predstavljamo svoj grad, svoju županiju. Evo, i mi smo i sada bili u Zagrebu predstavnici prvenstveno Karlovačke županije, bilo je iz svih krajeva Hrvatske društava. Pardon, i, da li ste bili jedini predstavnici Karlovačke županije? Jedini. Kako ste do toga došli? Pa u biti mi smo i ove i pred 10 godina pozvani kao jubilarno društvo jer smo bili na prvoj smotri i onda su oni 2006. odlučili evo to tako malo obilježiti. Tada je bilo 17 društava koji su na prvoj smotri bili, ove godine je bilo 8 društava sa prve smotre. Eto, tako da velim, danas na pozornici su bili mladi. Naša teta Ana, ona je bila pred 50 godina i baš smo ovako čekajući jedan nastup konstatirali, gledali smo naše, našu djecu u društvu. Ima ih koji da su danas 14, 15, 16 godina i evo baš smo pokušali zamisliti kako će to biti na 100. smotri za 50 godina kada ti neki naši mali rečičaki evo budu i dalje svirali i pjevali i koji će tada biti jubilarni članovi koji su sudjelovali pred 50 godina na smotri. To je nešto lijepo. Evo, to nas drži. Da, jako, jako, jako zanimljiv pogled na budućnost. Sviđa mi se. No, u svakom slučaju moramo priznati da smo uz državu dobili, to ću opet vezati uz mlade i starije generacije, da smo uz državu dobili i drugačiji odnos prema tradiciji i povijesti. Pitanje za obje gošće. Kako je to u stvari prije, recimo, rata bilo, evo, Ana, pitanje konkretno, u Kudu, da li se moglo, da li se imalo uvjeta, danas kažemo imamo sve, sve nekako čuvamo, pazimo, ali love nema. Kako je to bilo prije? Bilo love? Uvijek se je iznašlo, mislim, svi su ti članovi bili, normalno, volonteri i sve što se je radilo, nije se, nije osnov bio novac, nego volja za pjesmom, svirkom, druženjem, tako da je... Da li je to danas onda malo drukčije? Nekako ko da... Ne znam, uglavnom, dobro, postoje mislim financijske situacije gdje fali i tako, ali budući da imamo dobre ljude oko sebe, uvijek se iznađe načina da se ipak to sve, recimo, održava na površini kako treba. Ja se sjećam kad je bila prva ta, ja sam 17 godina imala i onda smo u jednom restoranu smo ujutro doručkovali. To je bilo baš na 26. srpnja, a tada je moj imendan i naš zborovođa, tada sada pokojni profesor Čulik, on je, to je bilo negdje blizu Kvatrića, on je otišao i donio mi 17 gladiola i čestitao, mislim, to mi je ono savršeno. Bilo nešto to mi je jedna lijepa uspomena. Da. Sanja, upravo to, mnoga društva, normalno, ne samo kulturno-umjetnička društva, mnogi vode rat sa financijama, sa osnovnim održavanjem Kudova. Kako je sa Rešicom? Da li ste stabilni financijski? Pa, možemo reći da smo stabilni, da uspijemo one nekakve osnovne stvari pokrivati. Danas se sve pokušava kroz projekte rješavati, pa tako evo i mi pokušavamo imati nekakav tim mladih ljudi koji će osmišljavati projekte da uspijemo povući financijska sredstva. Najteže je u biti isfinancirati ono naše osnovno, a to je putovanja i predstavljanje našeg društva, jer što je osnova, da mi osvanemo na nekim pozornicama, da pokažemo to što smo naučili, minimum navježbali. Komocije. Da, zaista minimum, a to je ono što je najteže isfinancirati. Ne znam, autobus do nekog mjesta. Tako da, velim, kroz ove neke druge načine pokušavamo privući sredstva, ne znam, obnavljati i nošnje i svašta što nas čini, ali eto, borimo se, zaista se borimo. O putovanjima ćemo početkom trećeg dijela emisije. Trend Radio. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Početkom trećeg dijela emisije
opet kako smo obećali idemo malo na putovanja. Gdje vam je bilo najljepše sa vašim KUD-om, sa kulturno-umjetničkim društvom Rečica? A gdje nije? Da. Imamo, bili smo svagdje stvarno, recimo, jedna smotra, to je već pred puno godina bilo u Metkoviću, onda smo i, zapravo sad smo već treći put bili u Metkoviću ove godine. Da, prošle. Sviđa vam se klima. Da, u Dubrovniku smo nastupali na Stradunu, pa bili smo na Ohridu, to je bilo tamo pred ovaj kad je početak naše stvarena naše države. Da, mogu misliti, bilo je malo škakljivo. Da, jer smo se vraćali kroz onaj dio i tako. Mm-hmm. Bilo je malo žustro. Pa joj, mogu se misliti. Da. Ovo, ali, pa svi su nastupi lijepi i to je, velim, to druženje isticanje naše Rečice, to je neprocjenjivo, jednostavno. Da. Našega, pa velim, veselja, zajedništva i do duše sve to je, što sam rekla, već je nasljeđe i to su sve naše nošnje. Mi se sa nastojimo iz generacije u generaciju obnavljati te nošnje i sama sam puno toga pridonijela i tako da. Da, u stvari djeluje jednostavni zadatak sačuvati pjesme, ne znam, plesove, običaje ili narodnu nošnju rečičkog kraja, ali tu stvarno treba truda. Evo pitanje za obje gošće. Jako puno i to naše nošnje su jako vrijedne i jako puno truda se mora uložiti s tim našivima i sa jako dugo traje, recimo nekada prije, ja se sjećam kao mala curica, su se za Uskrs se je trebalo, su se šili, šila su se krila, opleće, to je trebalo biti novo. Kroz cijelu zimu su žene, to se sve ručno radilo, su našivale i prešivale, tako da je to mukotrpan posao, ali ima lijepi, tako da je to kroz sve te godine čovjek jednostavno zavoliš, normalno da zavoliš to i čuvaš to. Sanja, mlade generacije? Pa mlade generacije možda baš tako ne vezu, ne šivaju, ali eto, trudimo se upoznat s tim i vrednovat to i pokazivat. Ima naravno onih koji se interesiraju i za pravi ručni rad. Međutim, ja sam htjela dodati nešto vezano uz čuvanje. Eto, tradicija se čuva kroz narodnu nošnju, ali i pjesme i plesove. Čovjek bi pomislio da društvo koje od 1923. djeluje, da zaista, a kontinuirano djeluje, uspijeva. Da, a uspijeva sačuvati sve. Međutim, čak se i društvo koje konstantno ima neku konstantu, može nešto izgubiti putem i zato se treba često osvrtati. Mi smo primjerice jedne godine pokojni profesor Aleksandar Radivojević, naš voditelj Dražen Makarun i ja smo imali jedan zadatak. Otišli smo u Zagreb na glazbeni institut i dobili smo na uvid notne zapise pokojnog gospodina Žganeca iz 40. godina, gdje smo onako otkrili odjednom stotine napjeva, notnih zapisa, čak plesova koje smo možda plesali na drugačiji način ili neke stvari čak nismo izvodili više. Jednostavno smo krenuli u obnovu svega toga, jer eto, u nekom trenutku se negdje nešto može pogubiti, bez obzira koliko vi radite. Zamislite onda kako tek oni koji nemaju kontinuirani rad, puno toga može nestati ako nismo još složni i željni sačuvati nešto. Sve angažirani. Dakle, fotke i pisani dokumenti proteklih smotri postoje. To je možda i posebna priča.
Postoje svakako, velim, prva nije bila zabilježena kao da je nije tada još bilo aparata. A kamoli fejsa. Da. Imamo da se to šera. Iz 80-ih imamo neke fotografije, tako da se smotrim, jer smo bili kroz više desetljeća. A tetana, daj se vi prisjetite vašeg pisma nakon prve smotre kojeg ste pisali, vaših dojmova. Da, to je bilo davno, ali se sjećam još uvijek. Moj suprug sadašnji, onda je bil još dečko, on je otišao u Njemačku, on je isto član društva Rečica. I normalno ta prva smotra je bilo ipak ono jedan među većim nastupima u ondašnje vrijeme i je puna sva dojmova. Kad sam se vratila, sam pisala pismo kako mi je ono falio i to, ne? A to je recimo, evo sada još za godinu i 4 mjeseca imat ćemo 50 godišnicu braka. Opet ćemo se družiti. Tako je, točno. Kako je to zgodno, a ono muž je otišao u Njemačku prije 50 godina, ko sad? Da. Mislim, ništa se ne mijenja. Tako je, da. No, međutim, velim, ja sam onda njemu pisala pismo i on je meni to odgovorio i tako. To su bili svi dojmovi utkani jer to je bio način komunikacije. Nije bilo telefona, a nije bilo još onda telefona. Tako da. To su čak i iz organizacije smotre prepoznali, pa pred 10 godina kada smo također sudjelovali, onda su snimali u kući gospođe Ane, to pismo su snimili, evo, kao neki završeno dokument sa prve smotre, evo, baš lijepa priča. Ok, na kraju emisije 2023. po nekim proračunima moglo bi biti 100 godina društva. Da, dobri proračuni. Jako dobri. Što reći, poruka za kraj, evo Ana, a onda isto tako i Sanja, uz konkretno pitanje, što si želite nakon ove 50. smotre do 100. rođendana? Pa evo, želimo da društvo traje, da se ta, da se ne ugasi, jer šteta bi bilo da takva jedna dugotrajna tradicija da usahne, odnosno da zgasne. Ali zato ćemo se družiti i dati sve od sebe da to, recimo, ja imam 8 unuka, nisu tu, ali nastojimo tim mladima to prenijeti i njima nekako ucijepiti da to poštuju. Da, tradicija se ne mora čuvati samo u Rečici. Sanja? Tako je. Pa evo, ja zahvaljujući osobama poput naše tete Ane sam uvjerena da će to biti još mnoge, mnoge godine u Rečici, baš kao što je ona to vrijedno sve ove godine čuvala svoje nasljeđe. Imamo neke nove klince, oni plešu, pjevaju, sviraju iz dana u dan. Evo, smo sigurni da će se ovo nastaviti. Do stote, preko stote, evo, sigurni smo da će se tradicija nastaviti i zahvaljujemo svima koji nam u tome daju podršku. Bez mnogih ljudi to ne bi moglo biti tako. Moje dame, hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vam. Hvala vam.